Danas smo ovdje Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo kulture i javna ustanova Narodni muzej potpisali memorandum o saradnji sa ciljem organizovanja muzeja policije Crne Gore. Saglasili smo se da zajednički sprovodimo aktivnosti sa ciljem da sakupimo, sačuvamo, zaštitimo i prezentujemo istorijske materijale, istoriju policije Crne Gore i njen značaj i funkciju u društvu. Ovaj muzej će služiti da baštini ono što je istorija policije, već će biti i mjesto na kojem će se edukovati, obrazovati, mjesto koje će posjećivati i građani Crne Gore, a na taj način će se ostvarivati i bolja komunikacija između građana i policije i na taj način, vjerujem, sa boljom komunikacijom će se jačati i povjerenje građana u odnosu na policiju.